www.rhzk.hr. Za početak, koje sve tegobe mogu biti uzrokovane vrućinom? Pa vrućina to znači toplinski udar, znači imamo toplinski val, to znači meteorološka promjena, a toplinski udar znači ta promjena koja djeluje na ljude, jel? Tegobe se javljaju zapravo uslijed toga što takve visoke temperature, znači to su iznad 30 stupnjeva, dovode do nekih promjena u organizmu koji nije naviknut na takve temperature, to pogotovo kad se odjedan put pojave, preko noći doslovno, jel? I naš organizam se pokušava braniti, ima znači nekakve zaštitne mehanizme, recimo to je takozvani centar za regulaciju temperature u našem mozgu koji pokušava održavati temperaturu tijela konstantnom, jer o tom ovisi znači metabolički procesi u našem organizmu i on znači to kompenzira, znači pokušava recimo sa širenjem krvnih žila na koži, sa znojenjem, jel? Međutim, postoji naravno i on ima svoje nekakve granice, ako se ta temperatura dalje pojačava ili ako dugo traje ta povišena temperatura, izrazito povišena temperatura, onda i on otkaže taj centar. I onda se događa, znači, te sve moguće promjene, znači, sa strane mozga, sa strane krvnih žila, sa strane srca, jel? I onda dolazi do tih smetnji i problema sa zdravljem. Evo, mi ćemo navesti i nekoliko savjeta koji bi se svi trebali pridržavati, a ne samo osobe sa zdravstvenim poteškoćama u ovim ljetnim vrućinama, pa koji bi to bili osnovni savjeti? Pa, kao prvo, kad govorim znači, o kompletno svoj cijeloj populaciji, znači bez obzira da li neko velite neko bio bolestan ili ne, jel? Znači treba se kad dođu takve vrućine, ti dani, jel? Izbjegavati u svakom slučaju boravak na otvorenom, na tim visokim temperaturama, u to doba dana kad su te temperature i najviše, to između 10 ujutro do 5 popodne, do 17 sati, jel? Kad su, pogotovo ako ste recimo negdje na... u nekom gradskoj sredini gdje su i beton je tu i asfalt koji onda još dodatno žari, jel? Dakle, u tom periodu dana bi trebalo svakako izbjegavati izlazak van, a ako već neko mora ići van, ona svakako se mora adekvatno zaštiti. Šta to znači? Znači da mora imati kao prvo nekakav kapu sa, ili šešir sa obodom da bi se zaštitila glava, jer glava je zapravo najizloženija. Drugo, nositi jednu prozračnu pamučnu odjeću kako bi se omogućilo koži da ipak se lakše brani, znači da diše na neki način, da se lakše znoji, da se taj znoj dakle dalje da hlapi, jel? I naravno piti u svakom slučaju dovoljno tekućine, jer čovjek znojenjem gubi veliku količinu tekućine, dakle potrebno je puno više piti tekućine, to je na preporučio više puta dnevno manje količine, znači recimo dnevno to može biti nekima 2 do 3 litre ako ne više, ovisno koliko gubi tekućina, to se može osjetiti naravno osjećaj žeđi, ali bolje prevenirati osjećaj žeđi, znači unaprijed, znači imati uvijek flašu neku sa vodom i piti što, najbolje zapravo vodu, ne? nekakve, ne znam, kave, alkohol, zato što one sve šire krvne žile, znači još dodatno pospješuju izdavanje topline, jel? Odnosno znojenje. Jel? Evo, spomenuli ste nekoliko savjeta kako se zaštititi od vrućina, mnogi ljudi rade u vanjskom prostoru, a recite, što možemo poduzeti u domu kako bismo se zaštitili, osim da upalimo klimu? Da, pa u domu bi trebalo zapravo po noći kad su niže temperature, ono, mi kažemo luftati, znači otvoriti prozore, vrata širom, radi izmjene zraka, da uđe znači, svježi zrak izvana. Jel? Preko dana znači na sunčanoj strani dolazi sunce, svakako zatvoriti prozor, znači spustiti rolete da sunce direktno ne ulazi unutra. Dakle, to su da je najosnovnije stvari. Jel? A što se tiče klima uređaja, znano je da klima uređaj, oni naravno pomažu, zato se i koriste, jel? Ali opet se mora paziti da ta razlika u temperaturi vanjskoj i temperaturi u stanu, ako se koristi klima, ne bude viša od 7 stupnjeva. Evo, vrućine zadaju mnoge muke, posebno osobama sa zdravstvenim teškoćama. Kako si te osobe mogu pomoći? Možete navesti gdje se trebaju čuvati lijekovi? Tu se treba držati zapravo uputa koje pišu na kutijama od lijeka. Znači, neki lijekovi se mogu čuvati najbolje na sobne temperature, ne na suncu, naravno, nikako ne na suncu. Znači, nekakve temperature do 25 stupnjeva. Ima lijekova koji se mora čuvati u frižideru. Ti se obavezno mora čuvati u frižideru. Dakle, treba se držati strogo uputa koje pišu u svaki lijek, na deklaraciji. I naravno, uputa liječnika koji je dao nekakvu posebnu uputu za čuvanje, to isto treba poštivati.